Završena je prva sjednica, pa formalno nije ona baš konstituirajuća. Usvojili smo neke odluke koje su bitne za dalji rad vijeća ministara, formirali ta dva odbora koja se sastaju u pripremama sjednica, zauzimaju stavove po određenim pitanjima i zapravo na taj način olakšavaju nam u tehničkom i izvršnom smislu donošenje odluka na samoj sjednici vijeća ministara. Sačekalo nas je mnogo posla, preko 600 čini mi se materijala imamo u proceduri koji su negdje u nekim ladicama. Primjećuje se da je to bilo onako politička tenzija, razlog zbog svih tih blokada, imamo jako puno posla. Danas smo morali hitno otkočiti samo dva, čini mi se, procesa u Agenciji za doping i Agenciji za rad i zapošljavanje u kojima smo morali produžiti VD mandate direktorima kako bi neko mogao potpisivati odluke i isplaćivati plate, da ne blokiramo ili ne onemogućimo rad tih institucija. I porazgovarali smo o nekim procesima koji nas čekaju za narednu na narednoj sjednici vijeća ministara. Potpuno je logično, najavili smo da naše politike ne mogu implementirati ljudi kojima ne vjerujemo. Dakle, kad je riječ o ovoj našoj strani, koaliciji kojoj pripada Narod i pravda, to je naš zvanični stav. Mi ne vjerujemo u ljude koje je SDA projektovala da i Demokratska fronta, da ovdje koče, da blokiraju, da stvari stoje. Hoćemo svoje kadrove na čelu tih institucija, ljude koje ponudimo bit će javno dostupne, njihove biografije, njihova imena i za njih stojimo i vjerujemo da samo takvi mogu implementirati ono što smo mi građanima obećali. Bilo bi zaista iluzorno očekivati da eto, naslijedimo neko, da ovu politiku protiv koje smo se borili sad eto pustimo da dalje rovari i mešetari po institucijama. Kad je riječ o OSI, to nikakva više nije tajna. Tu je zapravo pitanje procedure potpuno jasno, jednostavno. Najbrže će se desiti zato što tako zakon nalaže. Očekujem da ćemo na narednoj sjednici razriješiti direktora Osmana Mehmedagića, imenovati novog direktora i njegovog zamjenika.